Assalamu alaikum, poštovani gledatelji. Gledate Ramazansko buđenje, serijal koji realizujemo zajedno sa profesorom doktorom Akbarom Idijem. Pričali smo jučer o tragovima posta. Mnogo toga rekli, ali danas ćemo proširiti te sadržaje. Pričavamo o tragovima koje post ostavlja na društvo. Profesore, dobro nam došli. Na koji način post ostavlja tragove na društvu? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين U ime Boga, sveopćeg dobročinitelja, milostivog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova, i neka je Božji blagoslov i mir sa našim predvodnikom Muhammedom, njegovom čistom porodicom i odabranim ashabima. Kao što smo prethodno ukazali, odredbe Islama općenito imaju određeni cilj, uvjete, učinke i svoju posebnu mudrost. I post je jedna od takvih odredbi koji imaju posebne uvjete i opsežnu filozofiju. Dio vezan za učinke posta na pojedinca je objašnjen, a drugi dio predstavljaju društveni učinci ovog svjetlog dijela. Ako se obratimo Kuranu, vidjet ćemo da je jedna od filozofija slanja, vjerovjesnika i prisustva ovih nebeskih ljudi u zemaljskom, ljudskom društvu, pitanje uspostave društvene i socijalne pravde. Dakle, njihova misija je da putem pravednosti ljude usmjere i dovedu do za njih odgovarajućeg i dostojanstvenog savršenstva. Časni Kuran o ovoj temi kaže ovako: mi smo izaslanike naše sa jasnim dokazima slali. Jasni dokazi su znakovi pokazatelji koji na jasan način dokazuju da riječi poslanika nisu riječi jedne obične osobe, nego da je to poruka poslana čovečanstvu iz višeg svijeta, iz boljeg svijeta, iz nevidljivog svijeta. Prema tome, jasni dokazi podrazumijevaju one čvrste argumente koji dokazuju da osoba dobiva naredbe iz drugoga svijeta. Nekada su potvrda za to muđize poslanika alejhiselama koji ukazuju da su oni prvo nebeski ljudi i drugo da su došli podržani od boljeg svijeta i stvoritelja. Ponekad je to sam njihov govor. Znači, toliko logične riječi, toliko mudre riječi da svakog pravednog čovjeka pred sobom potaknu na prihvatanje i predavanje. Upravo kao što u časnom Kuranu stoji: o narode moj, slijedi one koji su poslani, one koji od vas ne traže nikakvu nagradu, a na pravom su putu. Slijedite ih zato što prvo, za ovo donošenje poruke, za ovo njihovo naučno, moralno i ljudsko nastojanje, od nas ne traže nikakvu plaću i drugo, oni su upućeni. Znači, njihove riječi su razumne. Svaka zdrava ljudska priroda, svaki razum koji razluči istinu od zablude, dobro od loše, razumije da prvo, ako neko govori nešto logično i drugo, ako za to ne traže nagradu, onda su te riječi u korist sagovornika, a ne u korist govornika. I zato kaže: mi smo izaslanike naše sa jasnim dokazima slali. Potvrda jasnih dokaza je nekada muđiza, nekada mudar govor, a nekada ljudski moral. Vidjeti da ovaj čovjek koji je došao da uputi ljude i koji je donio taj govor posjeduje toliko uzvišenih ljudskih vrlina da postidi svakog čovjeka pred sobom. I budimo uvjereni da je časni Božji poslanik bio toliko dobar, milostiv i moralan da Bog kaže: jer ti si zaista najljepši čudi. I ljubav ljudi prema toj osobi je postojala zbog plemenitog morala, milosti, dobrote. I ako se precizno i ispravno procjeni, većina muslimana su bili privučeni poslanikovim moralom i njegovom ljubavlju. Prema tome, to je jedan od jasnih dokaza. Drugo, i po njima je slao knjigu. Knjiga podrazumijeva niz naredbi, zakona i pravila koje poslanici alejhiselama predstavljaju ljudima, ljudi ih čuju, vide i znaju da je to program njihovog života. Treće, i terazija. Poslali smo i jedno mjerilo. Što se tiče terazija, to jest vage, neki tumači kažu da se misli upravo na ovu vanjsku vagu kojom se vrši poslovanje i trgovina, a što ukazuje na pitanje društvene pravde. Znači, kada kupujete neku robu, u zamjenu dajete novac i ova vaga pokazuje količinu tako da ne budete oštećeni ni vi, ani prodavač. Istovremeno ste i vi ostvarili korist i prodavač ostvario korist. Neki drugi su rekli: ne, pod vagom se misli upravo na samu vjeru. Vjera je mjerilo.
Vjera je činilac procjene. Vjera je jedno napredno, svjetlo mišljenje koje procjenjuje dobro, loše, istine, zablude, pokvarenosti, greške. U svakom slučaju, šta god da ste mislili pod razvijom, bilo to vaga ili vjera, to je kriterij procjene. Procjene djela, procjene morala, procjene mišljenja. A zašto je ovo poslano? Ajet kaže da bi ljudi pravedno postupali, da se ostvari društvena pravda u području morala, u području djelovanja, ekonomije, politike i u svim oblastima da se ljudi dovedu do pravde. Da li post može pomoći da se u društvu uspostavi pravda? I ako može, kako? Etafagan mozu bas ma ham shod be hamin mishe. Negah konid. Pas edalat yek mafhum kulli va am va tose yafte hast ke. Upravo je to tema našeg razgovora. Pogledajte. Pravda je jedan opći, razvijeni koncept i poslanici alejhi selam su došli da ljude na osnovu njega dovedu do potpunosti. Pravda nije samo ekonomija. Sa stanovišta islama, ako neko nekom čovjeku ne dozvoli da izrazi svoje stavove, svoje uvjerenje, onako kako on to voli, to je jedna vrsta nepravde. Ako nastanu takvi društveni uvjeti, jedan čovjek ne može izraziti vještinu i onu sposobnost koju ima. To je društveno nasilje i nepravda. Dakle, pravda podrazumijeva da se svaka stvar postavi na svoje mjesto. Sad želimo iz ugla posta procijeniti ovu pravdu. Pogledajte. Post je jedna praktična vježba kako bi čovjek mogao shvatiti da i siromašni imaju društvena prava. Ako to pravo ne ostvare, kao da su u stalnom postu i pod pritiskom. U stvari, post nam ukazuje da čovjek ima potrebu za hranom, odjećom, spavanjem, odmorom. I ako se to ne zadovolji, taj čovjek ne može živjeti prirodan život. Prema tome, post nam ukazuje da mi imamo potrebu za spavanjem i kada trebamo ustati na sehur, vidimo začudo, to je do sad bila naša potreba i sada nam je uskraćena. Post nas uči da imamo potrebu za vodu, uči nas da imamo potrebu za hranom i tako dalje. Dakle, post u potpunosti u čovjeku učvršćuje taj osjećaj potrebe, kako bi na taj način mislio i na siromahe i one koje ne imaju. Sad odgovor na jedno pitanje. Moguće da neko prigovori i kaže da za razumijevanje siromašnih nema potrebe za tako teškim načinom da bude uskraćen takvom vježbom. Može se vrlo lako uz razgovor, uz razumijevanje shvatiti pitanja materijalnih i društvenih potreba čovjeka. Ali odgovor je, ne, nije tako. Jer mi znamo da i svi ljudi prihvataju da postoje dvije vrste učinka znanja i razumijevanja. Mi ponekad imamo znanje koje se ostvaruje sposobnostima razuma. Sjedemo i na osnovu jednog matematičkog proračuna, na osnovu filozofskih premisa, dolazimo do jednog rješenja i to ima određene učinke. Drugi učinak je ono što se ostvaruje djelovanjem prema tom znanju. Taj učinak se mnogo razlikuje od onoga koji se ostvaruje na osnovu znanja. Primijetili ste, neko želi da vozi automobil, zna sva pravila vožnje, zna sve saobraćajne propise, poznaje sva sredstva i pomagala koja treba voziti, ali ako ne vježba, na prvoj prometnoj ulici će napraviti sudar. Ova vježba u stvari to znanje prevodi u iskustvo. Mevlana je veoma lijepo se izražavala. Kaže, kada pogledam u svoju prošlost i u svoju sadašnjost, ovako zborim. Ishod mog života su samo tri riječi. Bio sam sirov, pečen sam, izgorio sam. Bio sam sirov označava vrijeme prije Irfana, jer su čovjekovo znanje i svijest o saznanjima bili samo u sferama razuma i mišljenja. Poslije sam pečen. Stigao sam u teorijski Irfan. Ušao sam i u praktični Irfan i zapravo sam proveo ona znanja, vježbao sam i zato sam ispečen. Ja sam čovjek koji je sve znanje iskušao i u području djelovanja. Znanje sam doveo do djela, prema tome ja sam i znalac i praktičar i mogu i znam. Ali izgorio sam. Onda kada sam postao zaljubljenik, kada sam vidio da su sve moje znanje, sva moja djela, radi stizanja jednog voljenog do jednog obožavanog, koji je ozbiljno prisutan u cijelom mome biću, kao što smo u prethodnoj temi ukazali na ajet. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kada od vas zatraže da činite ono što će vam život osigurati i neka znate da se Allah upliče između čovjeka i srca njegova. Ova ljubav se ostvari onda kada čovjek uvodi ovu blisku vezu između sebe i Boga i kada vidi
da mu je Bog bliži od njega samoga. Prema tome, postam čini dodirljivim ono što smo shvatili kao pravila i ono što kao pravilo provodimo u dijelo. Ili kako se kaže, znanje se posvjedoči. Mi nekada razumijemo pojam Boga, a nekada poimamo i samo Boga. Mi znamo da injekcija boli. Ali ono što se ostvaruje kod ljekara ili kod medicinske sestre je upravo onaj naučni pojam boli. Onaj koji podnosi i trpi bolestnik, koji osjeća tu bol. Prema tome, postoje praktična vježba društvene pravde. Zato poslanik u hadisu naglašava jedno pitanje na koje u stvari postanč treba obratiti pažnju. Boga čovjek, imućan i čovjek bez potreba, može da potroši sve što mu je volja. Želi jesti, ima novac, hrana je spremna, želi piti, želi spavati, sve je spremno za njega. Bog je htio da putem posta bogate i imućne dovede u stanje siromaha. Kaže, pogledaj, mogu razumjeti i shvatiti ljude koji kad god nešto poželi, ne mogu to ostvariti. Žele jesti, a ne mogu. Žele se odjenuti, a ne mogu. Žele piti, ne mogu. Prema tome, vidio si kako je kada ne mogu. Kako je loše i kako je to teško. Kad čovjek posti i gladanje, pa prođe pored ćevapdžinice i miris mu dođe do nosnica, kako će mu se stanje pogoršati? Čovjek koji je u oskudici, stalno je u ovakvom stanju. Čovjeku koji je bogat dođu u gosti. Jedan kraj trpeze mu je nepotpun i on se 10 puta izvinjava svome gostu i govori, izvinite, ovo nedostaje. Kod siromašnog čovjeka trpeze je uvijek prazna. Kada mi primamo goste, ako nam nedostaju 2 stvari na sofri, 10 puta se izvinjavamo, stidimo se. A u Ramazanu shvatimo čudo. Siromašnima je sofra uvijek prazna. Stidi se gostiju, ali ne stranih, nego domaćih gostiju, svoje djece, supruge, rodbine. Dakle, ovu sliku nam je dao Bog vježbom posta. Drugi učinak posta na koji ukazuje poslanik je, želi da bogati okuse i osjete bol, neimaštine i bol glada. Osjetiti se razliku je od razumjeti. Zatim, za plod toga osjećaja kaže, kao posljedica toga, potiče se milost, ljudska osjećanja, kako bi čovjek uvijek mislio na gladne i slabe i pokazuje milost prema gladima. Postoji razlika kada čovjek pomogne nekom siromašnom, razumijevanjem ili bez njega. Pomaže zato što ima novca. Pošto se vozi, automobil mi je prazan, povešću jednog čovjeka usput. Ovakav čovjek ne razumije sasvim koliko je ovo njegovo djelo vrijedno. Ali ako je sam osjetio neimaštinu, u njemu će se stvoriti stanje milosti i stanje ljubavi i njegovo pomaganje će biti iz naklonosti i ljubavi. Pomoć iz ljubavi mnogome se razlikuje od pomoći koju ne prati ova naklonost i ova ljubav. Prema tome, post ima temeljnu ulogu u društvenoj pravdi. Društvena pravda ima temeljnu ulogu u razvoju sposobnosti. Razvoj sposobnosti ima temeljnu ulogu u popravljanju društva i činjenju društva uspješnim. Dakle, post u posebnom smislu jeste jedan od značajnih činilaca koji može uspostaviti društvenu pravdu, kako na praktičnom, vanjskom i materijalnom nivou. Tako i na unutarnjem nivou milosti. Zato je društvena pravda jedan od ciljeva koji imaju poslanici, ali ih selam poslanicu, mada su neki bili bogati kao Hazreti Suleiman, uvijek živjeli kao siromasi. Poslanik Muhammed je raspolagao Hatidžinim bogatstvom, ali sam je vodio jedan od najsiromašnijih života. Džebrajlu se jednom prilikom obratio. O poslaniće Boži, tvoj gospodar ti šalje selam, stavljati na raspolaganje ključeva svih riznica, a tvoj se položaj neće umanjiti. Međutim, poslanik je rekao, čime je Bog zadovoljan da imam te ključeve ili ne? Što je Božje zadovoljstvo? Džebrajl je rekao, Bog kaže, ako ih nemaš bolje, poslanik je zatim rekao, ja odabirem Božje zadovoljstvo. Zašto nije iskoristio priliku da bi pravdu predstavio na nivou osjećaja i društvo oplemenio time? Kada jedan siromak vidi da neuzvišena osoba ljudskog roda, poput poslanika Božije, vodi siromašan život, to mu uliva osjećaj spokoja. Kad vidi da Suleman, uza sve ono bogatstvo i meta, uza svu onu moć, koristi zaradu svoju ruku, ne troši ništa iz državne blagajne, zbog toga osjećaj smiraja. Zato je jedan od ciljeva posta u suštini upravo ta društvena pravda.
a ona se tematizira u ekonomiji kao i u društvenim i duhovnim pitanjima. Nadam se da ćemo, ako Bog i mi obratite pažnju, biti u stanju da sljedeći pravila vjere i Božije zakone, ovo posmatramo kao niz ciljeva koji će nas same i naše društvo dovesti do potpunosti. U stvari da vjeru, namaz, post i hadž izvedemo iz ove vanjske forme i obratimo pažnju na njihovu unutrašnjost, da obratimo pažnju na njihovu filozofiju i da stignemo do ciljeva posta, uvjeta posta, učinaka, filozofije posta. Ako tako učinimo, onda možemo reći da smo na putu savršenstva, na putu sreće i naših ciljeva. U suprotnom, kako kaže predaja, ako je samo riječ o nejedenju i nepijenju, onda brojni sportisti, da bi uspjeli smanjiti svoju težinu, imaju teške treninge za nejedenje i nepijenje. Indijski isposnici su takvi, godinama ne jedu, ne piju, a imaju druga svojstva. Međutim, nema nikakve duhovne potpunosti za njih, iako ima vanjskih učinaka, o čemu ćemo govoriti u drugim emisijama. Nadamo se da će, ako Bog da, naš post biti onaj post koji Islam ima u vidu, post koji poslanik ima u vidu, koji Ehl Bejt ima u vidu i svi Božji prijatelji, ako Bog da. Zaista nam mnogo znači vaša izlaganja da naučimo, da shvatimo istinske vrijednosti i hvala vam. Poštovani gledatelji, za danas toliko. Profesor je i sutra sa nama. Gledajte Ramazansko buđenje u istom terminu. Hvala vam na gledanju i prijatno.